Filip Đukić otkrio pravi razlog raskida sa Paulom. Teško mi je. Miri stanu stanuje i dalje isti. Novinarka našeg portala Ivana Stojanović ugostila je Filipa Đukića u svojoj emisiji sa Ivanom. Filip, nekadašnji zadrugar Rasada voditelj, u nikad iskrenijem razgovoru otkrio je detalje iz svog privatnog i poslovnog života. On je otkrio da je Paula Hugi nobeležila njegov život sa Paulom mi je bila najbolja i najlepša veza. Na stranu to što ne možemo da se poklopimo ni po karakteru ni po pogledu na život. Ipak sam ja 11 godina stariji od nje. Drugi mentalitet, ona je iz Hrvatske, ja sam odavde. Sve je to odnelo maha i dovelo do raskida, ali veza kao veza stvarno nam je bilo lepo. Nije problem raskida bio neki veliki problem, Niko nije nikoga preverio. Nismo mogli da se poklopimo. To je najkraće i najlakše objašnjenje. Njoj se nije dopao Beograd zbog nekih stvari. Ja nisam mogao da idem tamo jer mi je u Beogradu sve. Rastali smo se korektno. Nisam mogao da verujem na početku. Bilo mi je teško. Prošlo je mjesec i po dana. Sada mi je lakše. Izmislio sam neke svoje terapije, Tuširam se hladnim tušem svako jutro. Ja sam ostao u tom stanu u koji smo iznajmili, ona se vratila u Zagreb. Tako da je normalno da je se setim u tom stanu. Gledam krevet, gledam stvari, gledam kera, čak je i miris ostao. Ali mi je drago jer sam onda morao odmah da se suočim otkrio je Filip. Filip je progovorio o tetoviranju, o svojoj porodici, o svom učešću, zadruzi, o iskustvu voditeljstva kao i o mnogim drugim temama. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.